u ime kluba Mosta. Svi smo svjesni da je inflacija i rast cijena plina danas tema koja opravdano najviše okupira naše građane. Čak i pučka kuhinja, mjesto koje prije moglo hraniti gladne, više nema novaca da bi sebe održala. Situacija je toliko dramatična. A pitamo se kako je do toga došlo i što je naš premijer učinio da se ta situacija spriječi. Ovo izvješće nam govori sve o tome. U listopadu, kada je Europska unija raspravljala o smanjenju oporezivanja i u ostalim mjerama koje će omogućiti građanima da premoste energetsku krizu, znate kako se naš premijer borio za interese građana Republike Hrvatske? Mislite da je nudio modele smanjenja oporezivanja, zaštitu naših potrošača ili neke mjere zajedničkog nastupa Europske unije koje bi dovele do smanjenja cijene energenata? Naravno da nije. On je tek rekao da mi plin promatramo kao prijelaznu fazu prema obnovljivim izvorima energije. I to je sve što je rekao. Tako se izborio za interese hrvatskih građana. Muči vas plin, muči vas inflacija. Ako nemate kruha, jedite kolače. Ako nemate za plin, stavite si solarne panele. Dok se on bavio pomodnim temama, cijena plina je rasla i inflacija nas je dovela sada tu gdje jesmo. Eto, dame i gospodo, kako se u središtu Europske unije borilo za interese građana Republike Hrvatske, pa se pitaju zašto danas imamo toliku inflaciju, ali vlada učinila sve što mogla.